Zovem se Joze Jakobović, neki me zovu Trvać. Koja si ti legenda? Da. Prodajem hamburgere, jedno 7 godina, 8 utvrđen. Inače se bavim ugostiteljstvom u ovom gradu 1977. godine. Svaki tjedan idem kod njega, svaki četvrtak, petak i subotu. Pojedem najviše 2 hamburgera i ne mogu bez Joze. Je li recesija utjecala na našu prodaju hamburgera? Pa nikad nema promjene cijena. Nema promjene? 10 kuna još uvijek. Pa najviše tu se mladi susreću, koji nisu utvrđeni. Dođu ovdje poslije izlazaka, evo. Iz svih dijelova ostalih Osijeka i izvana. Uglavnom to je ono da se zna, jedno mjesto koje je da se zna. Ali nije baš tako sve idealno, imamo mi problema tu sa našim gradskim ocima koji nemaju sluha. Kad biste vi jeli hamburger, s čime biste vi naručili hamburger? Ja vam ne jedem sa svime. Ne. Ja jedem hamburger, ajvara, malo luka. Malo kečapa i ljute paprike. Pa nemam, hamburgeri su mu super, kažem. Nisam imao loših iskustava. Ovaj. Najbolji ovdje u krugu gdje god ima. A što mislim o svom nadimku? A čujte? Sve one u filmovima kad gledam američki koji prodaje hamburger za utrovačima. A ja sam trovač koji još nisam nikog otrovao. I nadam se da je to dobro trovanje kad bude. Nije negativno i pozitivno. Najveći otrov je ova crvena paprika ovdje. Mano.